Gledali smo ga u uvodnim kadrovima, tekstopisac, skladatelj, kantautor iz Jaske, a rodom iz Hercegovine. Znači, njegovi korijeni su iz Hercegovine, a ispred nas je upravo taj gospodin Mario Lončar, kralj fizika. Mario, otkud te u Širokom Brijegu? Prvo dobar dan vama i cijeloj ekipi iza vas. Pa eto, u Široki Brijeg sam došao, slučajno se desilo. Inače, uvijek Tomson uvijek pjeva Zemlja je mati, njoj se svako vrati. Evo i ja sam se vratio u Široki Brijeg. To smo na početku napomenuli, korijeni su vam odavlje, upravo iz Širokog Brijega. Selo Grades, da, selo Lončari, za sve domaće koji to znaju. To su pradjedovi davni, više se nikad niko nije vraćao. Evo, ja sam prvi koji se vratio. Tu sam za sada, živim tu u ovoj sredini, nadam se da ću i ostati. Evo, ovdje si već skoro 2 mjeseca, reci mi kako gledaš na situaciju na Hercegovinu, znači, jer jednostavno neka sredina koju do sad nisi imao priliku vidjeti, a znaš da tvoji korijeni iz nje vuku. Pa dobro, moram biti iskren, ja sam često u Svetištu u Međugorju bio, posjećivao i sve gradove ovdje, i Ljubuški, i Čaplinu, i imam tu puno prijatelja glazbenika koji su mi čak radili neku pjesmu. Tu bi odmah spomenuo Zdenka Damjanovića, maestra koji mi je radio ovu pjesmu koju sad upravo prezentiramo. Kakvi su mi dojmovi u Hercegovini? Hercegovina je uvijek imala svoje čari, svoje ljepote, tople ljude, ljude koji te primu uvijek, ono što bi se reklo, ko mater u krilo. I ja nisam naišao još nigdje na nekoga ko me ne bi tako primio u Hercegovini, hvala svima na tome. I eto, jednog dana kad sam se vraćao u to Svetište, napisao sam taj tekst i glazbu, došla mi je ta pjesma. Da, upravo smo to mislili kazati, znači, pisali ste dosta pjesama o svojoj Jaski, a sada napokon je došla i pjesma o Hercegovini, recite mi o kakvoj se pjesmi radi. Pa eto, radi se o pjesmi o ljudima poput mene, poput mnogih koji su otišli u daleki svijet i preko oceana, i koji su otišli u Njemačku, u dijasporu, koji su kojima jednostavno srce vuče za domom i svi vape jednom da se vrate na svoju grudu, na svoje ognjište, i da tu, naravno, ono što se kaže, umirove svoje posljednje dane, oni koji ne mogu. A i za sve ljude koji su tu i žive u toj Hercegovini, htio sam prikazati koliko je ta Hercegovina zaista ima svoje ljepote, čari u svemu tome, i koliko je ta Hercegovina zaista nije samo, što pjesma govori, kamen krš, nego ima predivnih rijeka, predivnih arhipelaga po cijeloj Hercegovini, predivnih mjesta, predivnih, da ne velim, svetišta. Drago nam je, Mario, da ste stvarno to primijetili, jer mnogi ovdje, mi koji tu živimo, baš ne primjećujemo puno te stvari. Evo, drago nam je da ste vi. Pa dobro, moram vas prekinuti, vama je to svakodnevnica koju živite i vama je to normalno. Ja kad sam došao, prvo sam bio očaran, recimo, nekim jezerima, tamo sam bio na kravicama, na onim slapovima, pa sam bio u Drinovcima, Tihaljina, recimo, svakom bi preporučio da tamo ode, pa o Neretvi uopće ne trebam pričati, mislim, kuda god teče, kroz koje god gradove. Meni je najdraže na Neretvi u Čapljini, kad sjednem pored nje i kad ona onako... Žubori, lagana. Kad ona onako, baš, kad ona meni oslikava baš tu Hercegovinu, da gledam u nju i daje mi... neku mirnoću. Daje mi mirnoću, nove stihove mi daje, daje mi podstrek za novu pjesmu, za neke nove izazove. Da, rekli su svoje autorske pjesme, proizvodite, mnogi veliki glazbenici sa hrvatske strade su imali čast vaše pjesme otpjevati, a vi imali čast uživati u njihovim izvedbama. Dobro, da, ovako, ja ću biti kratak o tome, ne bi volio sebe stavljati nikad na prvo mjesto.
Samo ću reći da sam surađivao puno sa mojim dragim Joškom Čagaljom i Oletom, sa Zečićem sam imao čast nastupati, sa Grdovićem Mladenom, sa Severinom recimo u Sloveniji. Pjevao sam Arenu Varaždin pred 12.000 ljudi. Mnoge klubove svijeta sam obišao pjevajući sam sa svojim pjesmama i sa pjesmama mojih kolega glazbenih. I ovaj, jednostavno mi je bila velika čast uopće kad sam upao u to društvo. I jednostavno, eto, imao sam čast čak i sa Matom Bulićem pjevati u Karlovcu, Dani piva. Evo, čak davno. Imate i čast s menom razgovarati. Da, eto, meni je jako drago za vaš portal da ste me ugostili. I jako mi je drago da možemo, ajmo reći, pričati o temama koje nisu svakodnevnica, koje ne guše ljude, nego koje daju sad upravo zraka tim ljudima koji nemaju ono ili političke teme ili ovo. Ne, ja bih volio da jednostavno svi vjeruju u ljubav, u vjeru, u nadu, sutra je u dragoga Boga, jer ovaj, jednostavno ovaj život u materijalnom smislu dođe i ode. A mi moramo neki trak ostaviti iza toga i to je ovaj svetinja najveća. Da, moram primijetiti da je dosta vaših pjesama je kroz vjeru i ljubav i Boga i... Pa dobro, moram vas prekinuti, oprostite, ali recimo ovo cijepljenje i to, mene dragi Bog cijepio kad sam se rodio i krstio i cijepit će me kad umrem i otiću kod njega na to, ovaj, tako da meni je Bog domovina i obitelj sve na svijetu i... Jednostavno, to će ostati tako dok god mene bude. Ja volim svoju domovinu, Hercegovina je ista moja domovina kao i Hrvatska. Naravno, to je dio za mene Hrvatske. Ja sve tuđe poštujem, sve nacije svijeta, nikoga ne vrijeđam, ništa, ali svoje jednostavno ne dam, svoje poštujem i svoje volim. Moramo napomenuti isto da ste kao i branitelj domovinskog rata, proveli ste jedan dio... Da, bio sam dragovoljac Domovinskog rata od 1991. godine, od 1.8. sa generalom Praljkom, pokojnim, laka mu zemlja Hrvatska, i ovaj, u pričuvnom sastavu tada MUP-a, i onda sam krenuo u 1. gardijsku brigadu Tigrovi, gdje sam i bio učesnik mnogih akcija poslije i Oluje na kraju, i tako, imao sam i povredu, ali eto, Bogu hvala. Bogu hvala, rat je prošao, rat nije nikome nikada ništa dobro donesao, pa ovaj, ni meni ni mnogima, jer uzeli su nam mladost, otišla je naša mladost u tom vremenima. Poslije smo morali podizati djecu i sve to radilo jedan stres, sve to bilo obrnuto. Ja sam ono dijete čiji je tata bio u dijaspori, u tada neslavnim uvjetima, dakle bio je član emigracije i tako dalje, i ovaj, ponosan sam kao na to. Od mnogih odavde. Ja, kao od mnogih odavde, da. I ovaj, eto, to je jednostavno, to je ljubav od djeda, oca, od svih, voli svoje, tuđe poštu, i Hercegovina je dio mene, dio Hrvatske i ostaće zauvijek. Mario, stvarno bilo mi je čast razgovarati s tobom, a ovo je bio, znači, povod i da predstavimo tvoju novu pjesmu, kako si nam rekao da se zove? Moja nova pjesma se zove Hercegovino sveta, sam refren govori vratit ću se s pjesmom ja u nju, moju svetu Hercegovinu, i ovaj, ja ću ostati tu, a za druge ne znam, ali sve druge koje vuče kući, njihov dom, njihova Hercegovina, njihovi običaj, njihova ganga, harmonika, svi oni trenuci, život čini male stvari, oni najmanji trenuci su najvrijedniji, vjerujte mi, auti, kuće i ovo sve prolazi, ali mi ostavljamo iza sebe trak te ljubavi, te vjere u Boga i to, te nade u sutra. Sve vas pozivam da se vratite kući, jer zaista, vjerujte mi, od Hrvatske, Hercegovine i tog dijela nema ljepšeg dijela na svijetu. Prošao sam više od pola svijeta, ali nigdje nisam na te ljepote naišao. Hvala ti, Mario, sve su uistinu lijepo rekao za kraj. Sad ostaje nam još pogledat koji kadar od tog novog spota, a uskoro očekujemo i njegovu video izvedbu, pa do tada lijep pozdrav svima. Eto, još jedan put hvala vama što ste me ugostili i Bog i Hrvati za uvijek.
sam Neretvu što teče. Hirac su to tomo stara cvijeće. Sanjao sam tebe zemljo mila, ljepota me tvoja opila. Kraj Neretve mene rodi mati, na kamenu mekom kana svili. Vjekovima tu žive Hrvati, nikad ljubav za te nisu krili. Vjekovima tu žive Hrvati, nikad ljubav za te nisu krili. Kad se sjetim kraj Neretve noći, suza sama krene mi na oči. Vratit ću se s pjesmom ja u nju, moju svetu Hercegovinu. Vratit ću se s pjesmom ja u nju, moju svetu.